Drage učiteljice i dragi učitelji informatike, dobrodošli na webinar. Evo, s velikim zadovoljstvom i ponosom predstavljam vam inovativne udžbenike informatike eSvijet 1, 2, 3 i 4 za provedbu izborne nastave informatike u prvom, drugom, trećem i četvrtom razredu osnovne škole, te udžbenike hashtag moj portal 6 i hashtag moj portal 7 za 6. i 7. razred osnovne škole, kao i druge obrazovne materijale, dodatne digitalne sadržaje i detaljnu cjelokupnu podršku koja će vam olakšati pripremu i izvođenje nastave informatike. Moje ime je Željka Knezović, urednica sam informatike u školskoj knjizi. Ovdje na slajdu možete vidjeti moj broj mobitela kao i mail i naravno mail koji služi vama kako bi nam se obratili informatika@školskaknjiga.hr. Pa krenimo onda redom. eSvijet su udžbenici, radni udžbenici informatike u prvom, drugom, trećem i četvrtom razredu osnovne škole. Potpuno su prilagođeni novom kurikulumu i odobreni su. Cjelokupna i detaljna podrška za učitelje i sve za pripremu i izvođenje nastave na jednom mjestu. Samo trenutak. Da li me čujete? Da li me čujete? Sve u redu? Ok. Dobro, evo vidim da neko od vas piše da ne čujete. Evo, nadam se da je kolega pomogao riješiti problem. Čujemo se sada svi dobro? Može samo potvrda u chat? Hvala lijepo, sve ok. Dakle, udžbenici eSvijet su radni udžbenici informatike prvom, drugom, trećem i četvrtom razredu osnovne škole. Potpuno su prilagođeni novom kurikulumu, odobreni su od strane Ministarstva znanosti i obrazovanja. Uz udžbenike eSvijet imate cjelokupnu i detaljnu podršku za vas i sve što vam je potrebno za pripremu i izvođenje nastave na jednom mjestu. Od školske godine 2020/21, dakle od rujna, informatika će biti izborni predmet u prvom, drugom, trećem i četvrtom razredu osnovne škole. Udžbenici eSvijet koreliraju s ostalim predmetima razredne nastave, što je jako važno kako bi učenici spoznali da digitalna tehnologija nije samo sebi svrha, već predstavlja alate koje koristimo u svakodnevnom životu. Udžbenici i radne bilježnice metodički su prilagođeni učenicima i njihovom uzrastu kako bi im prvi susret sa novim izbornim predmetom informatike zaista bio interesantan, ugodan, ali naravno i zabavan. Predstavljam vam autore udžbenika, s ponosom predstavljam autore udžbenika Josipu Blagus, Nikolinu Bubicu, Anu Flisar Odorčić, Natašu Ljubić Klemše, Nikolu Mihočku, Ivanu Ružić i Marija Stančića, kao i autore radnih bilježnica Josipu Blagus, Anu Budojević, Natašu Ljubić Klemše, Ivanu Ružić, Marija Stančića i Marijanu Šundov. Tu su naravno i naši vanjski suradnici koji su nam pomogli u pripremi dodatnih digitalnih sadržaja i podrške za učitelje. To su Josipa Ivić, Magdalena Jukić, Daniel Forjan i Tanja Oreški. Ja vas također pozdravljam, znam da je velika većina ovdje sada s nama. I ako će biti potrebno, također uključit će se ovdje odgovaranje na vaša pitanja. Pitanja naravno možete postavljati putem chata, ali i putem maila kada ću vam odgovoriti na sva ta pitanja pisanim putem. Recenzenti udžbenika eSvijet su profesorica Ljubica Bakić-Tomić, profesorica Suzana Tomaš i kolegica Jasminka Viher, te kolegice Ana Bačić i Ivana Tomišić koje su sudjelovale u recenziji radnih bilježnica, kao i kolegica Tanja Oreški.
Četiri su domene u kojima će se realizirati ciljevi predmeta informatika. Domene smo simbolično označili bojama kako bi vam bilo jednostavnije prepoznati domene, tako da već u samom sadržaju udžbenika e-svijet prepoznat ćete domene informacije digitalna tehnologija koja je obojana plavom bojom, digitalna pismenost i komunikacija koja je obojana žutom bojom, e-društvo koje je obojano zelenom bojom, kao i računalno razmišljanje i programiranje koje je obojano crvenom bojom. Domene se u udžbeniku međusobno isprepliću i dopunjuju, tako da pojedine sadržaje možete razmatrati u više domena. Primjerice, rad računala ili mrežnih uređaja razmatrat ćete u domeni informacije digitalna tehnologija, ali i u domeni digitalna pismenost i komunikacija. Pa pogledajmo kako to izgleda na stranicama udžbenika. Za vas smo ovdje izdvojili stranice iz svakog pojedinog udžbenika s temom iz svake od četiriju domena. Ovdje možete također uočiti odmah pored naslova male kodove, crne okrugle kodove sa znakom munje. To su kodovi koje možete očitati s pomoću besplatne aplikacije e-sfera koju možete preuzeti na pametni telefon ili tablet, skenirati putem te aplikacije ili jednostavno u digitalnom izdanju na e-sferi ovog udžbenika možete jednostavno kliknuti na taj kod i on će vas odvesti u dodatne digitalne sadržaje na e-sferi. Pogledajmo malo lekciju koja obrađuje domenu e-društvo i koja je označena zelenom bojom. Naime, u ovoj domeni vrlo velika je pozornost posvećena odgovornom korištenju tehnologija zaštiti osobnih podataka, identiteta učenika kroz osvješćivanje digitalnih tragova. Zadaci u ovoj domeni potiču na važnost vremenskog ograničenja u korištenju tehnologija kako bi učenici očuvali svoje zdravlje, kako bi osvijestili da je za normalan rast i razvoj potrebna svakodnevna tjelesna aktivnost i to su teme koje se provlače, neke od tema koje se provlače kroz zelene, takozvane zelene lekcije. Pogledajmo sada kako izgleda jedna od lekcija u žutoj domeni, odnosno domeni koja se bavi digitalnom pismenošću i komunikacijom. Ovo je primjer jedne od lekcija iz udžbenika e-svijet 2. Ovdje su aktivnosti osmišljene kako bi učenici usvojili nova znanja, nove spoznaje, razumjeli svrhu digitalnih tehnologija i komunikacija koje im olakšavaju svakodnevni život i koje istovremeno razvijaju vještinu i odgovornost u uporabi novih tehnologija. Osnovna znanja i koncepti računalne znanosti te razumijevanje digitalnog prikaza, pohrane, prijenosa podataka uporabom računala, digitalnih uređaja ili mreža, to su sadržaji koji su obrađeni u domeni informacije digitalna tehnologija, a u udžbeniku su označeni plavom bojom. Ovo je jedan od primjera iz udžbenika e-svijet 3. Domena računalnog razmišljanja i programiranja označena je crvenom bojom. Ovo je primjer lekcije iz udžbenika e-svijet 4. U lekcijama poput ove obrađuju se problemski zadaci, logičke zagonetke, potiče se pronalaženje rješenja i nekog problemskog zadatka čime se razvija
logičko i algoritamsko promišljanje, zaključivanje, analiziranje, prepoznavanje i sl. Znamo da računalno razmišljanje razvija sposobnost rješavanja problema i programiranja i osim lekcija koje, kao što vidite ovu na slajdu, obrađuje programiranje u Scratchu, tu su i mnogobrojne lekcije koje se zovu mozgalice i koje upravo uvode učenika kroz te problemske zadatke u nešto što će biti potrebno kasnije kada krenu konkretno u programiranje. U udžbenicima e-svijet, programski jezik koji se obrađuje je Scratch. Za sve one koji možda do sada nisu susreli s Scratchom, vjerujem da velika većina od vas i je. Scratch se temelji na grafičkom povezivanju blokova gdje se dijelovi slažu tako da se spoje na sintaktički pravilan način. Tako učenici jednostavnije uče programiranje, vizualno im je jednostavno taj način programiranja u toj ranijoj dobi puno bliži i puno će ranije zavoljeti programiranje putem Scratcha. Udžbenici hashtag moj portal 6 i 7, nastavak su udžbenika hashtag moj portal 5, to ovo su udžbenici za 6. i 7. razred, također su potpuno prilagođeni novom kurikulumu i odobreni od Ministarstva znanosti i obrazovanja. U svaki udžbenik dobit ćete cjelokupnu i detaljnu podršku za učitelje. Sve što vam je potrebno za pripremu i izvođenje nastave nalazi se na jednom mjestu. Ovi udžbenici potiču na osvajanje, stjecanje modernih i suvremenih znanja u nastavi informatike, rade sa alatima koji prate napredak tehnologije, rade sa alatima u oblaku i potiču na samostalno istraživanje i bude kreativnost. Autori udžbenika s ponosom predstavljam su Magdalena Babić, Nikolina Bubica, Zoran Dimovski, Stanko Leko, Nikola Mihočka, Ivana Ružić, Mario Stančić i Branko Vejnović. Ovim putem ih također i pozdravljam, znam da su neki ovdje s nama. Vanjski suradnici koji su nam također pomogli u izradi dodatnih digitalnih sadržaja, podrške za učitelje, tu su Maja Barbić, Ana Budojević, Kristina Drezgić, Ivana Gurović, Magdalena Jukić, Silvija Micek, Vesna Mikulić, Ivan Naranđa, Andreja Pavić, Alma Šuto, Ivona Šakić i zaista jedan veliki, veliki tim ljudi koji stoji iza ovih udžbenika, iza ovih sjajnih udžbenika. Recenzenti udžbenika ranih bilježnica su Dona Prović, Maristela Rubić i Karlo Žeravica. Ovo je primjer jedne duplerice u udžbeniku u kojoj možete vidjeti prikaz boja, pa ću vam objasniti kako, u stvari, što smo htjeli ovim bojama prikazati, što su učenici jako dobro prihvatili i zaista je udžbenik i vesel i zanimljiv. Znači, one stranice koje sadrže plavkastu pozadinu, imaju ove simbole oblaka, to su lekcije koje obrađuju rad sa alatima u oblaku, odnosno rad s online alatima. Paralelno se obrađuju teme rada u, na primjer, alatu za obradu teksta lokalno na računalu i isti taj alat paralelno rad u oblaku u Office 365. Na pojedinim stranicama u marginama udžbenika pronaći ćete plave okvire koji predstavljaju zanimljive sadržaje, ali i važne sadržaje koje treba učenik zapamtiti. U rozim okvirima nalaze se vježbe, ali oni zaista i vode na e-sferu, upućuju na e-sferu gdje ćete pronaći i interaktivne vježbe koje se nalaze u dodatnim digitalnim sadržajima. Žuti okviri upućuju na dodatne digitalne sadržaje koji se nalaze u e-sferi. Ovdje je samo dijelom opisana tema koja se na e-sferi malo više obrađuju. To su sadržaji koji produbljuju znanje, potiču na istraživanje i otkrivanje i dostupni su u digitalnom obliku na e-sferi.
Zeleni okviri, to su zadaci za vrednovanje, a isto tako osim udžbeniku dostupni su u raznim digitalnim interaktivnim provjerama znanja. Na kraju svake lekcije nalazi se u ovom plavom krugu, u malom laptopu, kod sa malom munjicom koji služi za skeniranje. To je poveznica koja vodi na dodatne digitalne sadržaje koji su vezani u svaku pojedinu nastavnu temu. U digitalnom izdanju udžbenika možete jednostavno kliknuti na ovaj kod i odvešće vas na e-sferu. Svaka cjelina u udžbeniku slikovno i opisno uvodi u temu. Ovo je prikaz jedne uvodne duplerice u cjelinu računalno razmišljanje i programiranje sa istaknutim ishodima i postignućima. Programiranje, odnosno programski jezik koji se obrađuje u udžbenicima hashtag moj portal od 5. do 8. razreda je programski jezik Python. To je jedini programski jezik kojim se mogu ostvariti svi ishodi ove domene od 5. do 8. razreda. Zaista smo vrlo detaljno pisano jezikom koje svaki učenik može razumjeti kroz jako puno primjera koji su bliski učenicima obradili temu računalnog razmišljanja i programiranja. Ona se uvijek nalazi u trećoj cjelini svakog udžbenika, moj portal 5, 6, 7 ili 8. Pokazat ću vam kasnije dodatne digitalne materijale. Ajmo prije toga prvo proći što dobivate u svaki udžbenik. U svaki udžbenik imate u svaku nastavnu temu druge obrazovne materijale, dodatne digitalne sadržaje, detaljnu i cjelokupnu podršku kroz cijelu godinu. Dobivate 5 plus klub članstvo, čemu ću nešto kasnije reći, i naravno podršku urednice i svih autora 24 sata, 365 dana, to znate da nas uvijek možete kontaktirati i dobiti kompletnu podršku od nas uvijek. Zašto odabrati udžbenike e-svijet ili hashtag moj portal? Ovo su odobreni udžbenici od ministarstva, oni ostvaruju sve ishode kurikuluma, ciljano potiču aktivno učenje, samostalan istraživački rad. Udžbenici e-svijet sadrže zanimljive, metodički oblikovane, vizualno dojmljive ilustracije koje uvode u nove pojmove. Vidjeli ste našeg glavnog lika udžbenika koji je nastao od znaka hashtag, a to su i životinjice koje su nastale od znaka et. Udžbenici sadrže mozgalice, dodatne zadatke koji potiču logičko promišljanje, jako puno zadataka. Zadaci kojima se učenike uvode u računalno razmišljanje i programiranje, i ti zadaci se uvode postupno i razlažu se na manje i jednostavnije dijelove. Kao podršku dobit ćete bogatu zbirku projektnih zadataka, to su zadaci koji obuhvaćaju više različitih alata, rad sa alatima u oblaku. To su zadaci koje možete raditi od 6 do 10 nastavnih sati. To se naravno nalazi u podršci uz ove udžbenike. Drugi obrazovni materijali koji prate udžbenike su naravno radne bilježnice koje se nalaze uz svaki udžbenik, znači od e-svijeta 1, 2, 3 i 4 do udžbenika hashtag moj portal 6 i 7. Tu je didaktička kutija za rano učenje programiranja, nešto kasnije ću reći o njoj. Priručnik istražite Scratch 3.0 kojeg ste, vjerujem, svi uspjeli vidjeti i kojeg ste dobili, vjerujem, u ruke od naših promotora. To je priručnik, to je radni priručnik koji je namijenjen svima onima koji žele naučiti programirati na jednostavan i zabavan način. Za učenike se preporučuje, mogu ga koristiti od 2. do 6. razreda. Nadalje, tu je priručnik algoritmi u Pythonu koji prati program informatičkih natjecanja u kategoriji algoritmi i najviše će koristiti darovitim učenicima,
u pripremi za natjecanje, a ono što je velika prednost ovog priručnika je što ima pristup evaluatoru, jedinstveni pristup evaluatoru sa kodom koji se nalazi u priručniku, to je evaluator koji se rabi na natjecanjima. Nadalje, tu su još dva nova priručnika, programiranje MBOT robota i priručnik Minecraft. Te priručnici koje ste mogli vidjeti u digitalnom izdanju, tu su programski jezik Logo, Raspberry Pi i priručnik za primjenu mikrobita. Ova zadnja tri priručnika se postoje u digitalnom izdanju, dok svi ovi ostali priručnici postoje i u tiskanom izdanju. Ovo je primjer iz radne bilježnice eSvijet 1, dakle jako puno zadataka koji zahtijevaju od učenika crtanje, bojanje, izrezivanje, dopunjavanje. Da, i ono što je jako važno, vjerujem, ne znam da li je možda netko već i pitao nešto o toj temi, ono što je u informatici, u izbornoj informatici koja će biti od 1. do 4. razreda važno napomenuti da se velika većina zadataka može raditi bez uporabe računala, dakle pripremamo učenike, posebno u 1. razredu ovdje pripremamo učenike za rad s računalom, sa tehnologijom, sve se može raditi na tabletima, tako da problem koji potencijalno može se dogoditi da je informatička učionica zauzeta, da ne možete do informatičke učionice doći, nije problem. Sve ovo mogu učenici raditi na tabletima u klasičnoj učionici. Ovo je primjer iz radne bilježnice hashtag moj portal 6, dakle jako puno zadataka, zadaci za vježbu i za rad na računalu, pisanje, dopunjavanje i rad na računalu. Ovo je prikaz didaktičke kutije za rano učenje programiranja koja se zove Scratch blokovi, programiramo igrajući se. Ovo je jedinstveno didaktičko sredstvo za rano učenje, algoritamsku načinu razmišljanja. Sastoji se od gotovo 400 blokova različitih iz različitih grupa skripti. Blokovi su identični onima koji se nalaze u Scratchu 3.0, a osim tih blokova koje vidite ovdje na slici koji se nalaze u kutiji, nalazi se i jedan priručnik, jedan skup zadataka koje možete primjeri, koji će vas motivirati za rad s učenicima i to su primjeri koje možete riješiti s pomoću blokova iz kutije. Tu se također još nalazi i piši, briši, flomaster kako bi pojedine blokove, bijele blokove na koje inače pišete u Scratchu, mogli ovdje i ručno upisivati poruke, posebno u blokovima za razgovor. Evo, učenici će na ovaj način prvo praktično savladati, a onda mogu to isto kasnije probati i u Scratchu. I ovdje će shvatiti koliko je zaista važno da se prate detaljno upute korak po korak. Evo, nešto što je učenicima jako zanimljivo. Dodatni digitalni sadržaj nalaze se na dvije platforme, znači udžbenici školske knjige dostupni su na platformama Mozabook i na platformi eSvera, pa ćemo vidjeti što sve tamo možemo pronaći. Dakle, jedini udžbenici školske knjige dostupni su na dvije platforme, to su dvije međusobno povezane platforme i imate automatski dvostruku jedinstvenu podršku na Mozabooku i na eSveri, više od 1000 digitalnih sadržaja. Jedini udžbenici iz kojih izravno pristupate digitalnim sadržajima, skenirate kod ili izravno pristupite digitalnim sadržajima. Znači, za neometano učenje i ono što je najvažnije, da sve što radite, radite u sigurnom okruženju za učenike. eSvera je prilagođena hrvatskom kurikulumu, sva se podrška nalazi na jednom mjestu. Svi dodatni digitalni sadržaj učenici direktno skeniraju kod u udžbeniku ili mogu kliknuti na kod u digitalnom izdanju i sve što rade, rade unutar eSvere.
Mozabuk omogućuje kreiranje vlastitog sadržaja za poučavanje sa vrlo bogatom medijatekom. Pa ajmo sad vidjeti što se sve nalazi uz udžbenike e-svijet, a što uz udžbenike hashtag moj portal. Uz udžbenike e-svijet u svakoj nastavnoj jedinici postoje dodatni zadaci. Oni su grupirani najčešće u četiri skupine, u e-učionicu, e-svijet plus gdje se nalaze dodatni sadržaji za one učenike koji žele znati više, igraj se i uči, dakle sadržaji koji će pomoći učenicima da igrom dođu do znanja i digitalni sadržaj koji služe za provjeru znanja, znači digitalne provjere znanja. U e-učionici u svakom udžbeniku ima nešto i u e-svijetu plus. Sadrži u svakom udžbeniku postoji više od 40 video lekcija koje služe za samo učenje, dakle kratke video lekcije od svega par minuta kako bi učenici mogli ponoviti ono što su trebali u toj nastavnoj temi naučiti i kako bi zapamtili. Tamo gdje se obrađuje računalno razmišljanje i programiranje u Scratchu, u drugom, trećem i četvrtom razredu, moguće je preuzeti gotova programska rješenja SB3 datoteke lokalno na računalo i otvoriti u Scratchu. Također u svakom razredu stavili smo i upute za preuzimanje i instalaciju programa Scratch 3.0 kako bi učenici sa svojim naravno roditeljima ili starateljima mogli na svoja privatna osobna računala instalirati program Scratch 3.0 s kojima radimo. Plus naravno kompletan multimedijan sadržaj koji je dostupan u Mozabu. U udžbenicima hashtag moj portal 5, 6, 7 i 8 nalazi se u svakom udžbeniku više od 200 interaktivnih video vježbi za svaki razred za samostalno učenje, istraživanje i provjeru naučenog. Dakle, kada otvorite e-učionicu, tamo ćete u pojedinim lekcijama, tamo gdje je to bilo potrebno, pronaći ove sadržaje. Pokazat ću vam kasnije. Naravno, dodatni zadaci u svakoj temi, moj portal plus koji sadrži dodatne sadržaje za one učenike koji žele znati više, što smo vidjeli u udžbeniku da su označeni žutom bojom. Sadrži i pojmovnik koji opisuje i definira važne pojmove koje učenik treba usvojiti. Tu su i korisne vanjske poveznice gdje su navedeni izvori. Igre se i uči digitalne provjere znanja mozgalice u obliku PDF dokumenata koje je moguće preuzeti na računalo. U programiranju preuzimanje programskih rješenja zadataka koji su obrađeni u udžbeniku u obliku Pythonovih datoteka, kao i upute za preuzimanje instalacijske datoteke i za instalaciju programa Python na osobno računalo. Idemo vidjeti kako to izgleda. Ono što ću vam pokazati sada je primjer Mozabuka. Nadam se da vidite sve. Znači, ovdje sam se prijavila na Mozabuk i pristupit ću udžbeniku hashtag moj portal 7. Pokazat ću vam neke od sadržaja koji se nalaze uz udžbenik moj portal 7, hashtag moj portal 7 u Mozabuku. Dakle, ovdje otvara se lekcija, ona na kojoj smo zadnji put stali. Uz lekciju obilježja kvalitete grafičkog zapisa na zaslonu i pisaču možete na pojedinim stranicama vidjeti neke od 3D modela. Pa tako možete ovdje vidjeti 3D model. Pokrenut ću 3D model. Neko vrijeme treba dok se ovaj 3D model učita. Ovo su od Mozabuka modeli koje smo ovdje iskoristili jer izvrsno odgovaraju temi ove lekcije. Nakon što se učita, možete koristiti sve njegove mogućnosti.
pogledati malo detaljnije, vidjeti sve što ovdje se nudi. Zatvarate ovaj 3D model i sad ako ćete nastaviti dalje raditi u Mozabuku, možete prelistavati ovaj udžbenik, vidite i ovdje jedan 3D model, neću ga sad otvarati, to ćete se poigrati sami. Kad dođem do zadnje lekcije, ja mogu ovdje iz Mozabuka direktno se prebaciti na e-sferu klikom na ikonu poveznicu koja se nalazi pored ovog koda koja me vodi direktno na e-sferu. Dakle, iz Mozabuka prelazim na e-sferu gdje ću onda ovdje pregledati digitalne sadržaje koji su vezani uz ovu nastavnu temu. Pogledajmo sada ovdje, dakle ovo i dalje se nalazim na e-sferi u dodatnim digitalnim sadržajima. Ovdje sa lijeve strane postoji ikona sadržaj gdje možete vidjeti popis svih nastavnih tema ovog udžbenika i vrlo lako bez problema možete prelaziti s teme na temu. Znači ne morate se vraćati ako postoji potreba za tim, trebate ponoviti s učenicima pojedine sadržaje, možete ovdje u dodatnim digitalnim materijalima jednostavno kliknuti na pojedinu temu. Ono što je dosta bitno je možete i mijenjati izgled, tu je i prilagodba fonta za disleksiju za učenike za koje je to potrebno, kao i prilagodba veličine teksta, imate tri ponuđena. Ovdje se nalazimo u e-učionici, obrada podataka, matematičke formule, jednostavne funkcije u Excelu. Kada prođete kroz e-učionicu, uglavnom primjenski programi sadrže velik broj lekcija, uvijek ćete vidjeti jedan skup od tri ikone nauči, istraži i provjeri znanje. Iza ovih ikona nalaze se interaktivni video materijali i oni su, kažem, uvijek u grupi po tri, nauči, istraži i provjeri znanje. To su video vježbe, evo ja ću pokrenuti pa ću vam paralelno pričati što te video vježbe rade. Dakle, to su vježbe koje su osmišljene na način da učenik klikom na prvu vježbu prati i uči. Dakle, on ovdje gleda kratak video i ovdje se od njega, od učenika ne očekuje ništa. Znači, on ovdje gleda, prati, uči. Kada je pogledao sve što je potrebno, zatvara ovdje gore desno na crni iksić, zatvara ovaj video, odlazi na istraži. U ovom drugom videu ovdje se traži, ovo je sad interaktivan video, u kojem se traži od učenika aktivnost. Dakle, ovdje učenik, uvijek ga vode upute, tu gore postoje također vježbe. Ovdje se od učenika zahtjeva da učenik aktivno sudjeluje. Učenik negdje mora kliknuti, ako klikne pogrešno, ovaj video će ga uputiti gdje točno on mora kliknuti. Kada točno klikne, ide dalje i tako uz pogreške, ukoliko pogrešno nešto napravi, sam video će ga voditi prema ispravnom putu rješavanja ovog zadatka. Treća grupa što je provjeri znanje, ovdje se od učenika sada traži da prođe još jednom treći put kroz isti video, ali sada više nema pomoći. Znači ovdje učenik treba zaista sam reproducirati ono što je naučio, da razumije zaista što radi. Ovo su dakle video lekcije za samostalno učenje gdje vam jako puno olakšava u radu, pa čak i kod onih učenika, ovo je sjajno sada bilo tijekom nastave na daljinu kada ste mogli učenicima reći pogledajte, pročitajte, naučite, probajte, ponovite itd. Dakle, jako puno ovih materijala imate u e-učionici.
Tu su dakle i moj portal plus, dodatni zadaci za one koji žele znati više, jel, pojmovnik, provjere znanja, igraj se i uči, i tu je moj oblak koji vodi učenike ka Office 365 kako bi mogli spremiti sve svoje što su radove koje su napravili. Znači, ovo je bilo što se tiče udžbenika hashtag moj portal 7. Isto tako imate i za udžbenike ostale, ali, za 6., 5., 6., 7. i 8. razred. Na e-sferu smo ovdje došli preko Mozabuka. Ono što bih vam sada htjela pokazati kako do udžbenika i dodatnih digitalnih sadržaja možete doći preko e-sfere, znači da ne morate odlaziti na Mozabuk, ovo je bio jedan od načina. Dakle, upisat ćete u svoj preglednik, upisat ćete esfera.hr. U ovom trenutku sfera je otključena, možete pristupiti svemu, no ja bih vam svakako savjetovala da se prijavite, da se registrirate, ako se niste još registrirali, klikom na prijavite se, registrirajte se i tako da imate svoj akaunt kojim ćete moći kasnije pristupiti. Dakle, kada smo došli na početnu stranicu e-sfere, odabrat ćemo predmetna nastava. Nakon što ste odabrali predmetnu nastavu, odaberite ovdje u popisu predmeta informatiku. Ovdje će vam se prikazati svi udžbenici informatike za osnovnu školu, sve radne bilježnice, znači uz svaki naziv udžbenika postoji link na listalicu udžbenika, listalicu radne bilježnice, ali i na listalicu priručnika, dakle podrške do drugih obrazovnih materijala koje vam mogu pomoći u dalje u radu, jel, u nastavi učenicima za dodatno istraživanje. Znači, kada ste ovdje, kada ste se prijavili, sad kažem u ovom trenutku je sve otvoreno, možete i odabrati podršku i u podršci ćete pronaći uz svaki udžbenik nastavne listiće, zadatke za vrednovanje, kurikulum, tematska planiranja. Možete ovdje preuzeti nešto od postojećeg ili tematska planiranja ili jednostavno preuzeti cijeli komplet. Ovdje se nalaze i još rješenja. Također u grupi vrednovanje na daljinu, ovdje vam treba prijava, možete pronaći rješenja koja su sad ovdje s ove otvorene stranice uklonjene. Idemo prelistati udžbenik, znači klikom na prelistaj, možete udžbenik i radnu bilježnicu prelistati klikom na ovaj gumb ili na onaj link što ste vidjeli malo prije koji se nalazi uz udžbenik, i u tom trenutku otvara se listalica. Imam ovdje otvorenu listalicu. Dakle, ovdje se otvara udžbenik. Evo, otvaramo e-svijet 3 i možemo prelistati ovaj udžbenik, vidjeti njegov sadržaj. Dakle, kada dođemo do neke nastavne teme, rekla sam klikom na ovaj kod ili jednostavno skeniranjem putem tableta ili mobitela iz tiskanog udžbenika pristupit ćete dodatnim digitalnim sadržajima. Evo, ovdje pristupamo digitalnom sadržaju e-učionica. Ovdje možete vidjeti video, rekla sam da postoji više od 40 video zapisa za učenje, e-svijet plus, igre, digitalne provjere znanja, ono što prati udžbenik. Vratit ću se na prezentaciju i polako ovu prezentaciju privest kraju. Dakle, vidjeli ste da uz naše udžbenike postoji cjelokupna i najdetaljnija podrška za svaki nastavni sat.
uz udžbenike hashtag moj portal 6 i 7 možete pronaći prezentacije koje služe kao plan ploče. Možete pronaći i dnevne pripreme osim tematskih planiranja, kao i metodičke priručnike također i uz udžbenike e-svijet. Dakle, jednim klikom udžbenik, radna bilježnica, drugi obrazovni materijali i sva podrška nalazi se na jednom mjestu. Dakle, još jednom, uz podršku u svaki udžbenik možete pronaći po 2 verzije godišnjeg izvedbenog kurikuluma, dnevne pripreme, tematska planiranja, prezentacije uz udžbenike hashtag moj portal 6 i 7, naravno 5 i 8, projektne zadatke, nastavne listiće, kriterije vrednovanja, rješenja svih radnih bilježnica, mozgalica, nastavnih listića, metodičke priručnike uz svaki udžbenik u digitalnom obliku, kriterije vrednovanja, priručnik za pomoć u učenju informatike u 5. i 6. razredu za učenike s teškoćama i sastavni dio tog priručnika će biti individualizirani odgojno-obrazovni program uz svaki taj udžbenik. Školska knjiga za vas je pripremila i 5 plus program. Odaberite udžbenike školske knjige i postanite član 5 plus kluba. Članove 5 plus kluba tijekom cijele godine očekuje raznovrsna podrška u nastavi u obliku tiskanih i digitalnih materijala i jedinstvenog didaktičkog pribora koje priprema za vas školska knjiga. Ovdje ćete dobiti 2 nova priručnika, Minecraft i programiranje MBOT robota, set edukativnih plakata, ali tu je i poklon iznenađenja koje ću vam ipak ostaviti da vas dočeka kao iznenađenje. Evo, to bi bilo sve od mene. Nadam se da ste uživali, da ukoliko imate bilo kakvih pitanja, možete ih pitati ovdje. Ja ću sad proći chat i vidjeti ima li nekih neodgovorenih pitanja. Hvala autorima koji su odgovarali, hvala suradnicima. Ono što bi vam htjela još na samom kraju naglasiti da smo uvijek dostupni tu za vas, da nas možete kontaktirati putem ovog mobilnog telefona, maila mog osobnog ili maila informatika@školskaknjiga.hr i odgovorit ćemo vam na svaki vaš mail u što je kraćem mogućem roku. Evo, ako ima pitanja, evo, snimka će biti dostupna. Bilo je pitanje, evo čitam vaše komentare. Ovdje je bilo pitanje od Josipe, hoće li zaista svi niži razredi birati izborni informatike. On će biti u ponudi, dakle informatika kao izborni predmet ulazi od 1. do 4. razreda osnovne škole. To ovisi o školama. Neke škole su imale informatiku kao izvannastavnu aktivnost, pa im neće biti nikakav problem uvesti informatiku u sva 4 razreda. One škole koje su se prvi put srele, pretpostavljam da će krenuti od 1. Možda će neke krenuti samo od 4. Ali to je sada taj jedan period u kojem ćemo se s informatikom trebati vjerojatno, ako uzmu neke škole 4. razred, onda će trebati koristiti sadržaje iz 1., 2. i 3., ali zato vam je ovdje sve dostupno kako bi mogli koristiti i sve ono ostalo što vam je potrebno.
Znači, informatika je od samog početka, sad u ovom trenutku je sve olakšano, čitam sad tu pitanje jedno. Informatika je od samog početka, digitalne inačice naših udžbenika možete prelistati uvijek, zato što posebno od 5. do 8. razreda informatika se provodi u informatičkim učionicama i od učenika se stalno traži da rade i na računalu i odlaze na digitalne sadržaje, preuzimaju neke vježbe, rade na računalu, tako da je informatika u digitalnoj verziji dostupna i dalje. Učenici se neće trebati registrirati niti prijavljivati na SVR. Vi se, naravno, kažem, registrirajte i prijavite se kako bi kasnije mogli imati pristup kompletnoj podršci. Vidim da je bilo nekih tehničkih problema. Nadam se da ste na kraju ipak uspjeli čuti cijeli webinar. Kažem, bit će snimka ovog webinara pa ćete moći poslušati sve. Evo, čini mi se da je to koliko vidim, nema nekih drugih pitanja. Još jednom vas pozivam, ako slučajno mi je promaknulo neko pitanje, a nisam ga vidjela, nisam odgovorila, slobodno pišite mi i odgovorit ću na svako vaše pitanje. Hvala još jednom, tu smo uvijek uz vas i sretno. Hvala, doviđenja.